Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Svjetski dan prava potrošača, koji je prvi put obilježen 15. ožujka 1983. godine, svake godine aktualizira raspravu o pitanjima i problemima vezanim uz područje zaštite potrošača. To je ujedno i prigoda za promicanje temeljnih prava svih potrošača i za postavljanje zahtjeva da se ta prava poštuju. O ovoj temi večeras ćemo popričati s predstavnicama Udruge za zaštitu potrošača Mrežnica, gospođama Brankom Bišćan i gospođom Marijom Perušić, te predstavnikom Regionalne organizacije zaštite potrošača, gospodinom Željkom Tomašićem. Dobrodošli. Ovogodišnji svjetski dan prava potrošača bio je posvećen zdravoj hrani. Zašto baš ta tema, gospodine Tomašić? Mi inače godinama obilježavamo svjetski dan prava potrošača i šteta što ne naiđe na nacionalnoj razini na tu istu problematiku. A svjetski dan prava potrošača ove godine obilježen je sa logom potrošači imaju pravo na zdravu hranu. Znači, ne samo na hranu, nego na zdravu hranu. Politika bi trebala rješavati pristup hrane. Znamo da u svijetu, u Africi, tako je problem sa hranom. Međutim, drugi dio, osim toga, ima velikih problema sa zdravom hranom, koja je otišla u jednom drugom smjeru, gdje hrana u biti je uzrok najvećeg broja najozbiljnijih bolesti kod ljudi, koji užasno utiču na BDP, na troškove liječenja. Znači, zato je Cancerman International odlučio da ove godine participiramo sve zemlje koje smo članice te organizacije svjetske, da kod vijeća, kod Ujedinjenih naroda pokušamo uticati da se stvori međunarodni sporazum o zdravoj hrani. Znači, kako bi ljudi počeli zdravo živjeti, praktično liječiti se hranom. Evo, zato smo ovu godinu posvetili zdravoj hrani i nije samo to 15.3. kad je svjetski dan prava potrošača, nego je cijela ova godina godina zdrave hrane za nas potrošače. Da, znači nije samo naglasak na nestašici, nego i na kvaliteti. Na kvaliteti. Onoga što konzumiramo. Kakvi smo tu statistički, čisto da upozorimo na nekakve i bolesti na kraju krajeva i anomalije općenito koje se mogu dogoditi u čovjekovu organizmu ako ne konzumira zdravu prehranu? Pa da, statistike baš ne govore lijepe podatke. Svjedoci smo da svakog dana sve više i više ljudi oboljeva od nepravilne prehrane i nezdrave hrane. Bolesti koje se javljaju, znamo da su to prekomjerna tjelesna težina, krvožilne bolesti, visoki tlak, visoka koncentracija šećera u krvi, isto tako i razni uzročnici raka. I upravo to je jedna velika međunarodna kriza koja se javlja u tom javnom zdravstvu. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije koja se je provodila, ima podataka da je oko 2 milijarde ljudi opterećeno sa tim viškom kilograma. Pa nije od manje važnosti da spomenemo da i u Hrvatskoj preko 50, odnosno i 60% ljudi, muškaraca i žena, ima prekomjernu tjelesnu težinu. A ono što je najgore, da su sve više i djeca sa tim opterećena. Hrvatska se nalazi na visokom 5. mjestu, što je dosta zabrinjavajuće. Čak, evo, zabrinjavajuće je to, Velika Britanija među prvima, Grčka, Turska, Malta, pa mi. Vršila su se istraživanja u nekih 200 zemalja svijeta i pokazalo se da smo mi tu na 71. mjestu. Znači, dosta visoko, dosta visoko kotiramo, da, nažalost, na jednoj, mi da. Uvijek kotiramo na tim takvim ne baš lijepim listama. Da. Ali dobro, što po tom pitanju jesu, a što mogu učiniti udruge za zaštitu potrošača? Udruge za zaštitu potrošača mogu učiniti puno ako ih ne ometa politika. Uh-huh. Možda ovako kratko rečeno i grubo zvuči. Da bi udruge mogle raditi, nije dovoljno pričati, čak nam i vi mediji puno pomažete u tome da se čuje glas potrošača. Međutim, današnji svijet je takav da bez nekakve financijske, materijalne potpore nešto se ne može napraviti.
Prema tome, nama čak u zakonu stoji da vršimo slanje hrane na ispitivanje u ovlaštene institucije. Međutim, čime? Ko će to platiti? Ja sad da ne skrenem sa teme u načinu financiranja, međutim, raznim kampanjama, propagiranjem zdrave hrane, suradnjom sa udrugama koje se bave zdravom hranom, suradnjom sa udrugama koje se bave ekologijom, mi možemo uticati na svijest ljudi ili bar im dati informacije, a temeljno u tome je da se čuje glas potrošača. Znači, temeljno u tome je suradnja sa medijima i da mediji na kraju krajeva imaju obavezu po nacionalnom programu zaštite potrošača, informiranje, edukacije i tako, da zajedno napravimo nešto. Tada ćemo, to je naša odgovornost prema našem društvu, da ne pitamo ko će nam to platiti. Znači, to je naša odgovornost da stvorimo bolje sutra za naše nasljednike. I tu udruge ove godine bi trebale provoditi upravo takve, informirati ljude o zdravoj hrani, informirati što se prodaje po trgovinama u Hrvatskoj, što je po tim jeftinim proizvodima, što je u razno raznim salamama koje od mesa praktično nemaju ni M i tako dalje. Sve to, mi smo počeli sa time raditi, ko prati naše web stranice i mrežnice i Korane i Rospa i Potrošačkog centra u Rijeci i tako dalje, može vidjeti da smo ove godine već puno informacija dali, a sad temelj je da li će potrošači htjeti biti informirani. Da, ali problem je upravo to što možda razina svijesti Hrvata, ne možemo izbjeći taj podatak, a to je da ljudi nemaju novaca a nekako vuče samo za sobom da je zdrava prehrana automatski i skupa. I onda će normalno netko prije kupiti radije nešto što je jeftinije nego si priuštiti nešto što je kvalitetnije, a skuplje. Ne možemo taj dio sad izostaviti, to isto. Pa možda, ali to je ipak kompleksnije pitanje. Uh-huh. Iz iskustva u radu sa potrošačima smo došli do toga. Prvo, naročito po Dalmaciji, sjeverozapadnoj Hrvatskoj su se počele osnivati potrošačke zadruge, gdje se direktno od proizvođača uziba proizvod bez posrednika. Znači, to je puno jeftinije i nije ono da će biti skup kvalitetan proizvod. Znači, kupovina na pragu, je li tako? Kupovina na placu, kupovina od kumice, ali ne one koja se bavi preprodajom, koja je kupila u Kauflandu grah pa je prodala ovdje kao domaći proizvod, nego baš oni koji proizvodite, a na kraju krajeva i Karlovčani, a znam po mnogim drugim gradovima te razine, ljudi znaju gdje u okolici već postoje OPG-ovi koji imaju kvalitetnu hranu i gdje se ode kupovati hrana. Greška potrošača je, ovo što kažeš da smo mi, meni je najlakše otići do prve trgovine i tamo si uzeti ono što hoću i donijeti što mi treba i donijeti kući. I provučna kartica. Provučna kartica, eto mislim, nažalost, tu ste potpuno u pravu da kriza koja je zahvatila jako puno utiče na prehranu ljudi, dok je problem pretilosti na zapadnim zemljama, problem nezdrave hrane, fast fooda, nema vremena za jest. Kod nas je problem nekvalitetne hrane jer si nema što kupiti, nema si kako kupiti. Recimo, koliko se propagira riba. Ako vi pogledate da jedna kvalitetnija riba nema ispod 80 kuna kila, što je 80 kila za jednu četveročlanu obitelj ribe, a kažemo ne jede se dovoljno. Pa normalno da se ne jede dovoljno. A ribari su s druge strane prisiljeni bacati ribu u more jer nemaju kome prodati. Da, to je taj paradoks. No, da se mi vratimo na ovu temu Svjetskog dana prava potrošača. Karlovac je prošle godine bio domaćin obilježavanja Svjetskog dana. Čakovec ove. Zašto baš sjedište Međimurske županije? Pa evo, ima nekoliko razloga. Jedan od razloga je što je naš organizator gospodin Željko Tomašić rodom iz Čakovca. A drugi, i mislim važan i jedan i drugi je taj, što je Međimurska županija međunarodno priznata po proizvodnji ekoloških proizvoda i po principu recepture svojih predaka. Pošto je i Međimurska županija bila glavni, ne samo organizator, nego
Pokrovitelj, da. Glavni gost nam je bio gospodin župan Matija Posavec, se tako zove. Da, imali smo predstavnike iz Sabora, gospođa Dragica Zgrebec, potpredsjednica Sabora. Bili su nazočni i saborski zastupnici iz Međimurske županije. Bilo ih je iz gospodarstvenih struka. Bio je predsjednik, mislim da je bio iz županijskog vijeća Međimurske županije. Bili su iz obrtničke komore, gospodarske komore. Bio je naš gospodin Ilija Rkman, predsjednik potrošača, zajednica udruge za zaštitu potrošača. Gospodin Željko Tomašić je bio, jel tako? I što je nama najinteresantnije, najdraže, što se odazvalo čak 17 udruga koje djeluju na području Republike Hrvatske. Za zaštitu potrošača, tako da. Je. Što iz Međimurske županije, ima ih već nekoliko, jer je Željko međutim učestvovao u njihovom osnivanju. Bili su iz udruge iz Osijeka, Koprivnice, Virovitice, jel tako? Iz Rijeke, Zadra, Šibenika i naravno mi iz Dugarese, iz Karlovca. Proveli smo se jako ugodno, u ugodnom druženju. Održavalo se u jednoj srednjovječnoj zgradi, Šajer se tako zove, da, iz 18. stoljeća u stvari. I možemo se samo ovim putem zahvaliti ako nas ikada budu gledali naši Međimurci, da im se zahvalimo na takvom gostoprimstvu. Ne znam, jel bi još nešto oko toga imali dodati? Ja bih samo dodao jednu stvar koju je rekao župan tamo, vezano za zdravu hranu i za ovdje. Primjer. Uh-huh. Vjerojatno svi naši gledatelji i vaši gledatelji su čuli za Toplice Sveti Martin. Uh-huh. Toplice Sveti Martin imaju ugovor sa OPG-ovima iz okolice i isključivo njihovi proizvodi i njihova hrana je kod njih na hrani. Da je to kod nas napravljeno sa Primorjem i Slavonijom, gdje bi nam bio kraj? Znači kao jedan dobar primjer koji bi trebalo ovoga, koji bi trebali slijediti i ostali. Sad bi malo se prebacila na jednu drugu temu, a to je da upravo ovaj moderni, užurbani stil života koji je na zapadu donio je sa sobom i brzu prehranu, to smo već spomenuli, a javila se jedna reakcija i to 80. godina prošlog stoljeća. Nastao je pokret otpora, globalnog prehrambenog i gastronomskog pokreta Slow Food, čiji je cilj mijenjanje načina na koji se danas hrana proizvodi i konzumira. Ova međunarodna neprofitna organizacija predstavljena je sredinom mjeseca i u Karlovcu prvi put. Pogledajmo prilog kolegice Kristine Glodić. Očuvanje lokalne proizvodnje hrane, njezine izvornosti i lokalne gastro tradicije glavna je nit vodilja prehrambenog i gastronomskog pokreta Slow Food, koji je danas predstavljen u Karlovcu pred 20 malih proizvođača prehrambenih i poljoprivrednih proizvoda koji svoju proizvodnju temelje na ekologiji, tradiciji i održivom razvoju, kao i onima iz turističko-ugostiteljskog sektora. Dakle, Slow Food je jedna jako zanimljiva priča koja je počela krajem 80-ih kad je grupica ljudi na čelu s Karlom Petrinijem prestravila poplave fast fooda u Italiji i čovjek je razmišljao ako bude toliki fast food pored naše kulture, povijesti, gastronomije i svega onog što nas čini našeg kulturnog identiteta, mi smo gotovi. Onda je iz nekakve reakcije na tu poplavu fast foodova osnovao Slow Food s prvobitnom namjerom da restorani nude makar domaća jela. Ali to je preraslo vjerojatno i njihova očekivanja. Postao je svjetski pokret s preko 100.000 članova u više 150 zemalja svijeta koji čini mreža i kuhara i znanstvenika i malih proizvođača. Glavni moto ovog pokreta glasi: svatko ima pravo na dobru, čistu i pravednu hranu. Dobro da je ukusna, svježa, zadovoljava naše osjetila, čisto da je proizvedena u skladu sa prirodom. Pri tome je kod nas tradicionalna proizvodnja hrane vrlo bliska ekološkoj i pravedna, da je potrošač zadovoljan kvalitetom proizvoda u odnosu na cijenu koju je platio, ali i da je proizvođač adekvatno plaćen za svoj proizvod.
U Hrvatskoj danas djeluje 6 podružnica organizacije Slow Food. Sve se bazira na volonterskom radu jer pojašnjavaju u udruzi motivacija je velika. Činjenica je da smo svjedoci porasta alergija, intolerancija na hranu i karcinoma, a s druge strane još uvijek imamo očuvanu zemlju i na tisuće hektara neobrađenog zemljišta. Vidim u Karlovcu veliku perspektivu jer mislim da grad koji živi na 4 rijeke sigurno ima jako puno plodnog tla i sigurno ima svoju tradiciju koja je premalo zastupljena i mislim da je potencijal ponude i kroz turizam, dakle ono što je autohtono, jer vi kad imate gosta koji je došao iz Berlina, on može hamburger i pomfri jesti svuda u svijetu. Pogotovo od određenih brendova, isti su jeli ga u New Yorku ili u Hrvatskoj, ali nije isto hoćete li mu vi ponuditi svoje gljive sa domaćim jajima ili svoj krompir ili svoje zelje, ono što je već tradicija u Karlovcu. Današnju prezentaciju pokreta Slow Food organizirali su Županijska gospodarska komora i Turistička zajednica grada Karlovca. Čuli smo sada samo dio onoga što predstavlja pokret Slow Food. Gospođo Bišan, što još tu treba istaknuti ovako što je interesantno? Pa evo, na primjer, ne znam koliko naši gledatelji to znaju, Slow Food je ugostiteljska ponuda koja je proistekla iz tog naziva Slow Food, protiv, kontra, u stvari prema fast foodu. To znači da ta hrana mora biti zdrava, čista, dobroga ukusa, spremljena po recepturi naših predaka, mora biti domaća, autohtona, znači i proizvedena na ekološki način, s time da ona ugrožava naš život i život biljaka i životinja. Kao što ste rekli, osnovana je davne 1986. godine, a osnovao je Carlo Petrini. I postoje dvije legende koje govore o osnivanju te organizacije. Jedna legenda govori da su na organizaciju fast fooda koji su imali u planu napraviti jednu veliku, ogromnu prodavonicu svoje hrane u samom centru Rima, odnosno Starog Rima, kraj onih poznatih španjolskih stepenica. Međutim, kasnije su to oni napravili, ali u puno manjem obliku. Druga legenda govori da su se radnici u poznatoj tvornici Fiat u Torinu suprotstavili svojoj prehrani u tvorničkim restoranima u menzama. Na taj način što su donosili hranu od kuće koju su spremile njihove supruge, majke i bake po domaćoj recepturi. A zna se da su Rimljani poznati hedonisti i ljubitelji kvalitetne hrane i da su se među prvima oni suprotstavili. Međutim, taj pokret se nije zadržao samo u granicama Italije, nego je to krenulo i dalje. I danas se u nekih stotinu i više zemalja taj pokret prepoznao sa više od nekih 100.000 sljedbenika. Pa ne znam je. Pa dobro, mislim da je to sasvim dovoljno ovako za uvodno, zanima, neka se malo, da, neka malo ovoga, kako sam i sama. Potražilicama na internetu. Što to potrošačima otežava izbor zdrave hrane, gospođo Perušić? Potrošačima izbor zdrave hrane u prvom redu onemogućava ih deklaracija. Do sada su deklaracije bile tako pisane da su bile nečitke, da su bile male, da se nije znalo od čega se proizvod sastoji, a hvala Bogu, prošle godine, 14. prosinca, je to otišlo u povijest jer je obveza uredbom Zakona o informiranju potrošača o prehrani. Bili smo obvezni staviti u naš zakon i staviti na deklaraciju, s tim da nam oznake budu, slova i brojevi, da nam budu 1,2 mm, što bi trebalo biti čitko i dostupno svakom. Što znači, na taj način, svatko od potrošača bi imao pravo, u stvari ima pravo, i može izabrati ono što želi i kako želi, a samim tim utječe i na svoje zdravlje. Mm-hmm. Znači, ta deklaracija je nama donijela jako puno, ta zakonska obveza koju smo bili obvezni staviti u naš zakon, ta veličina slova od 1,2 za nas znači jako puno.
Da, recite, gospodine. Možda da dopunim jednu informaciju koju vjerujem da ne znate. Uh-huh. Inicijativu za promjenom veličine slova i definiranjem doduše ne 1,2 mm, nego broj 10 Arial Worda je potekla iz potrošača s Hrvatskog saveza udruga za zaštitu potrošača kao pridruženog člana Beuka i ta naša inicijativa iz Hrvatske je prihvaćena na razini Europske unije i izašla je deklaracija Europske unije. Aha, znači obrnuto je krenulo. Znači krenulo je od nas, pa opet se vratilo k nama. Dobro, ali kad smo kod deklaracija na hrani, obveze subjekata u poslovanju s hranom pri informiranju potrošača o hrani bile su tema nedavno održane edukacije u Karlovačkoj županijskoj gospodarskoj komori. Edukacija je bila namijenjena upravo subjektima u poslovanju hranom u svim fazama prehrambenog lanca i to od proizvođača do prodaje. Pogledajmo prilog. Hrvatski potrošači ubuduće ne bi trebali imati problema sa čitanjem sitnih slova na deklaracijama prehrambenih proizvoda. Također ne bi se smjelo dogoditi da bez svojeg znanja kupe i konzumiraju proizvod koji sadrži alergene, da na proizvodu ne mogu pronaći podatak o zemlji podrijetla ili da ako se radi o smrznutoj hrani, na pakiranju ne bude označen datum zamrzavanja. Naime, od prosinca prošle godine na snazi su novi propisi o označavanju hrane u skladu sa europskim standardima, čiji je cilj osigurati visoku razinu zaštite zdravlja i interesa potrošača, odnosno pravo na ispravne i jasne informacije o hrani koju konzumiraju. Uredba je postala obvezna 13.12.2014. godine. Od bitnih noviteta što je značajno za potrošače je veličina slova koja je sada propisana i to je 1,2 mm. Zatim alergeni koji su prisutni u hrani moraju se naglasiti u popisu sastojaka na način da se istaknu, znači ili drugom bojom slova ili drukčijim fontom ili su boldani. Zatim jedna od noviteta je nutritivna deklaracija, zatim isto tako datum zamrzavanja ili prvog zamrzavanja na smrznutom mesu i neprerađenim smrznutim proizvodima ribarstva. Isto tako jedan od noviteta koji stupa na snagu 1.4. ove godine je i označavanje zemlje podrijetla na svježem, rashlađenom i smrznutom ovčjem, kozjem, svinjskom i peradskom mesu. Obavezne promjene deklaracija i ambalaže ne bi trebale utjecati na veće troškove proizvođača, a samim time ni na povećanje cijena. Naime, novi propisi nisu stupili na snagu preko noći, već je bilo dovoljno vremena za prilagodbu. Uredba je stupila na snagu 2011. godine, a postala je obvezna 3 godine kasnije, tako da je Europska unija, Europska komisija dala jedan određeni period od 3 godine proizvođačima i uzela je u obzir onaj ciklus izmjene ambalaže kako bi bili što manje troškovi prilagodbe ambalaže. A ako ovih dana u trgovini zamijetite proizvod čija ambalaža ne odgovara navedenim kriterijima, nema razloga za paniku. Naime, hrana koja je stavljena na tržište prije stupanja na snagu uredbe Europske unije može se prodavati do iskorištenja zaliha. Postoji još jedna određena količina ambalaže koja se znači još uvijek nalazi na tržištu i koja je označena prema starom, možemo reći, načinu označavanja, a to i moći će se kao tako nalaziti znači do isteka roka trajanja i to je isto tako uredba predvidjela da bi se što manje smanjili troškovi, kod znači da se ne mora povlačiti ambalaža i predeklariravati, ali evo ja sam gledala, već su počeli naši proizvođači, znači veličina slova je veća, što je najveći problem bio da su nečitljive deklaracije i da potrošači nisu mogli dobro pročitati podatke. Krajem 2016. godine obavezno će postati i navođenje nutritivne deklaracije, to jest energetske i hranjive vrijednosti hrane. Za poštivanje ovih propisa odgovorni su svi subjekti u poslovanju s hranom, čija djelatnost uključuje pružanje informacije o hrani potrošačima, dakle od proizvođača do objekata javne prehrane. Evo, nakon što ste pogledali ovaj prilog, ostalo nam je još jedno pitanje, a to je da je povjerenje potrošača od iznimne važnosti za razvoj nekog društva, a možda ga je najlakše zaraditi ako se zdrava prehrana uvede u škole, kao što smo vidjeli i čuli iz jedne od ovih legendi kako je nastao slow food, možda i od radnika. I o tome je bilo govora na skupu u Čakovcu. Gdje je Hrvatska trenutno po tom pitanju? Pretpostavljam da nije bilo nekakvih opsežnih istraživanja, niti detaljnih, ali svejedno, mislim da krenemo od onih najmlađih, možda bi tako bilo najbolje. Gospodine Tomašić.
Udruge za zaštitu potrošača su se počele u Hrvatskoj prije nekih 5-6 godina baviti projektima djeca kao potrošači. Udruga Korana to provodila, Udruga Mrežnica to provodila, regionalna organizacija, Društvo potrošač, gdje smo upravo ukazivali na blizinu fast foodova kod škole, pa smo uspjeli čak da zakonski određeno da ne može baš biti u školskom dvorištu ili u hodnicima kako je bilo prije, gdje smo upozoravali na to. Ovdje bi ja možda stavio jednu kritiku, a to je da oni koji odobravaju projekte i tako nisu to u dovoljnom mjeri prihvatili, da i djeca su potrošači sa svim svojim osobinama potrošača, da nije samo broj, nije samo dijete. U principu djeca su najveći potrošači jer roditelji kupuju ono što djeca žele. I zato je potrebno, uspjeli smo, iako se borimo još sa zakonom od 2003. godine, da se u školske programe ili kurikulume ubaci zaštita potrošača. A tu spada i zdrava hrana. Sad je počelo nešto, dakle obavez onom gospodarske udruge, kako li se zove, ovoga, gdje je to ubačeno, donekle nutra. Međutim, sada se postavlja jedno drugo veliko pitanje, tko će to prezentirati djeci? Hoću ja, Branka, vi. Znači, jednostavno, nemamo školovanog kadra u Hrvatskoj za zaštitu potrošača. Svi su mi volonteri i koji se osposobljavamo samo obrazovanjem, eventualno nekakvim edukacijama na nekom seminarčiću i ništa više. Znači, organiziranog pokreta nema i to je naša obaveza da u biti moramo krenuti i upravo od toga moramo krenuti od djece, njih naučiti zdravoj prehrani, da mu je bolje donijeti teglicu nečega od kuće što mu je mama pripremila, nego trčat po, da ne kažem koji vrstu proizvoda, za vrijeme odmora. I... po hamburger negde. Da. Sad sam se sjetila kad je moja kćer išla još u osnovnu školu da je znala nositi tako sendvič sa domaćom kobasicom. Svi se smijeli. Bilo je baš neobično, jel? A u biti bolje i tako nego da je uzimala, ne znam, neku salamu. Pa točno, veliku ulogu ovdje imaju, nazovimo ih to, školske kuhinje. One su funkcionirale, nije to žal za nečem prošlom. Međutim, ovo što se u zadnje vrijeme rješava cateringom praktično za djecu, da im se dovede hrana koja je spremljena ko zna kad, ko zna pod kojim uvjetima, niti se može kontrolirati, eventualno je podgrijana i dobije, što ja znam, namazanu kriškicu kruha. Nekad se u škole, doduše to ne može u Karlovcu napraviti, ali u okolnim školama da, roditelji su donosili u školu i kupuse, i cikle, i salate, gdje se spremala zimnica i tu se spremala, to su djeca jela. Nije se kupovala razna pileća salama i slične stvari. Znači, u biti, ne trebamo biti previše inovativni, trebamo možda malo pogledati samo u tome kako je već bilo. Nešto prije bilo, pa iz toga naučiti i pokušati to primijeniti danas. Jasno. Pa možda samo da ubacim nešto malo modificirati. Još, malo da ubacim još. Mi smo malo čudni. Volimo sve kopirati od nekoga. I kad se bavimo drugim pitanjima, joj, tako je u Njemačkoj, tako je u Finskoj, tako je u Norveškoj. Zaštita potrošača u Hrvatskoj je počela zakonima 47. godine poslije Drugog svjetskog rata. 53. godine je Zagrebačka skupština donijela zakon o pravima što ne smiju imati dječje igračke da ne bi bile opasne. Znači, već se tad počela proizvoditi. 82. godine je, na primjer, u Karlovcu izašao potrošački informator. Znači, bio je već onda razvijen taj osjećaj da se potrošači moraju štititi. U vrijeme kad su se mi u Hrvatskoj bavili zaštitom, ne mi, nego neko prije mene, ovoga, zaštitom potrošača, Evropa još nije ni sanjala o tome. Evo vidim, gospođa Perušić bi se isto rado nadovezala na temu, pa ćemo evo zaključiti ovu emisiju da ne duljimo. Može, ja bih samo htjela reći da pošto imam šestero unučadi i sa njima znam ići često, recimo, u nekakve shoppinge i tako, njihovo je, oni bi htjeli ići fast food, nekakav pojest. A ja sam ta koja uvijek stanem na kočnicu pa kažem idemo se dogovoriti, postoji druga vrsta, idemo izabrati nešto drugačije.
Čak znamo završiti recimo na nekakvoj vočki, na nečemu ovako. Jednostavno, ja sam rekla za to možda ako vam dozvole roditelji, ali ja ih pokušavam usmjeriti u onom drugom zdravom smjeru. Evo, vaš primjer bi trebali slijediti ovoga i ostali bake i djedovi, a onda normalno roditelji, oni su ipak tu ključni. Hvala vam na gostovanju. Hvala na pozivu. To bi bilo sve od nas za večeras, dragi gledatelji, dragi potrošači, i vidimo se u idućoj emisiji. Ja sam se gledala.